Vrijeme je za uređenje okućnica, ali i balkona. Mnogi cvjećari, kako bi zadovoljili ukuse kupaca, u ponudi imaju razne vrste ljetnica. U plastenicima županske čistoće koja brine o uređenosti grada, ali i nekih općina, cvijeće se prostire na 250 četvornih metara plastenika, koje će ovih dana biti presađeno u gredice. Sa sadnjom se kreće u prvome tjednu svibnja. Uz ljetnice u ovom plastaniku proizvedene su i trajnice, negdje oko 50 vrsta cvijeća. Svo cvijeće uglavnom će krasiti županjske ulice, trgove, ali i ulice pojedinih općina koje održava čistoća. Tek manji dio cvijeća ostavljen je za prodaju. Ove godine ponudit ćemo begonije, odnosno grahove, zatim petunije, kadife, vinke, euforbije i veliki broj trajnica koje se kažu ovdje u ovoj cvjetnoj kući mogu izvrsno iskombinirati s ljetnicama. Najviše je proizvedeno seduma jer je zahvalna biljka. Kada kupujemo cvijeće moramo paziti gdje ćemo ga saditi jer pojedine vrste vole sunce, a poneke pak sjenu. Stoga u odabiru moramo voditi računa prije svega o zakonima prirode, a ne ljepoti cvijeta. Zato smo i u izboru u samoj proizvodnji proizvali smo pola cvijeća za sunčana mjesta i to su nam recimo pokazale se izuzetno zahvalne vinke i petunije u raznim bojama. Za sjenovita i polusjenovita mjesta proizvedene su begonije, koprive i kadife. Mnogi su već krenuli u sadnju cvijeća, odnosno uređenja okućnica i balkona. Mnogi će to učiniti u prvom tjednu svibnja. U plasaniku imamo veliki izbor cvijeća, pa mi usput našim kupcima koji dođu malo se posavjetujemo s njim, s njima i oni su uglavnom zadovoljni. A jeste li ispravno posadili cvijeće, ono će vam to ubrzo pokazati svojim izgledom cvijeće pokazuje svojim izgledom znači svojom kondicijom bojom lista ljepotom cvijeta da li mu to mjesto odgovara ili ne isto tako samo treba pripaziti na veličinu biljke već treba staviti u pozadinu manje ispred kako bi sve izgledalo lijepo jer nije dovoljno samo razmišljati o tome da se boje slože. Svaki savjet zlate je vrijedan. Stoga prije nego što kupite cvijeće uvijek potražite savjet i prema cvijeću budite nježni i ljubite ga. Kažu da ono osjeti ljubav i da ljubav obilato i vraća.